S nama u društvu nalazi se gospodin Pero Previšić, predsjednik Čapljinske neovisne stranke i član predsjedništva HNS-a. Gospodine Previšiću, kažite nam nešto više o jučerašnjem sastanku u Žepču koje su organizovale stranke sa hrvatskim predznakom. U pojedinim medijima bliskim Draganu Čoviću provejava informacija da pravite paralelni HNS. Možete nam se očitovati o tome? Hvala vam na posjeti i mogućnosti da kažemo sve ono što zanima našu javnost. Točno je da je jučer bio sastanak u Žepču stranaka sa hrvatskim predznakom i ta izjava, ako je bila ta izjava da se pravi neki novi HNS i da se radi nešto kontra HNS-u, to nije točno. Znači, mi smo se jučer okupili, to je jedan u nizu sastanaka koji smo mi imali u zadnjih mjesec dana. Prvi je bio Tomislavgradu, drugi u Mostaru i jučer je bio u Žepču. Sve ono o čemu smo mi na tim sastancima razgovaramo, to je da vidimo gdje se možemo zajedno dogovarati po bilo kojim pitanjima kada je u interesu položaj svog naroda u Bosni i Hercegovini, a i u Republici Hrvatskoj po pitanju, evo, konkretno ovih izbora koji će sada biti za Sabor Republike Hrvatske. Tako da mogu odgovorno reći da to nije nikakav blok, da je to skup stranaka koji ne razmišljaju isto kao što razmišlja Dragan Čović, odnosno svi oni tamo ljudi koji su uz Dragana Čovića i politiku koju provodi u zadnjih 12 godina, odnosno 13 godina od kad je na čelu sa Hrvatskog narodnog sabora. Ja sam to znao nekoliko, mogu slovno reći više navrata, sam znao reći da put koji vodi vodstvo Hrvatskog narodnog sabora nije dobar put, jer ovo što mi danas imamo, ovaj biblijski egzodus hrvatskog naroda nije zapisan i nije zapamćen u povijesti. Ko se sve pridružio jučerašnjem sastanku i da li se istom odazvao Slaven Raguž i HRS? Na jučerašnjem sastanku, odnosno tu grupaciju stranaka koji se ne slažu i koji su opozicija ovakvom HNS-u, odnosno Draganu Čoviću, nalazi se moje kolege Ilija Cvitanović, HDZ 1990. Ivan Vukadin, Hrvatski nacionalni pomak, Iva Tadić, Hrvatski demokratski savez, Mario Kramatić, HSS i moja malenkost Čapljinska neovisna stranka. Ovom sastanku, odnosno ovim sastancima, točno je da se nije odazvao kolega Slaven Raguž. Ono što ja znam, a to je da je bio pozivan i da je bio pozvan, mislim da čak da su i obavljani razgovori sa njim. Pravi razlog je zašto se nije odazvao, trebalo pitati Slavena Raguža. Ja mislim da je trebao biti nazočan na ovim sastancima ako se predstavlja kao opozicija Draganu Čoviću. Jer ono što često znam reći, a to je da mi pojedinačno sami vrlo malo možemo sami nešto napraviti, jedino zajedno možemo nešto napraviti dobro, tako da je ovo okupljanje upravo na tom tragu. Sigurno je bilo priče o izborima koji nam slijede u Hrvatskoj. Da li će ta grupacija podržavati stranu Andreja Plenkovića ili Zorana Milanovića, te da li ćete imati listu za Sabor? Ono što ja želim reći, a to je kogod bude na čelu Vlade Republike Hrvatske, nama Hrvatima u Bosni i Hercegovini je sa njima surađivati. Ja sa tim nemam problem. No, međutim, ono što želim reći ovdje je da mi u toj grupaciji stranaka imamo i različita mišljenja koga bismo trebali podržati. Evo, ja osobno javno želim sada ovdje reći ono što i imam dobre odnose sa domovinskim pokretom u Republici Hrvatskoj, tako da sam i ja i predlagao da se i podrži ta lista. Bilo je drugačijih i drugih mišljenja i mi, mogu slobodno reći, da do danas se nismo uopće definirali koga ćemo podržati i da li ćemo na nekoj od ovih lista koje su mogućnosti, da li ćemo se pojaviti na tim listama. Ljubo Ćesić Roj se prijavio za Sabor. Da li će to ići na štetu HDZ-a ili eventualno liste koju vi budete podržavali? Poštivam generala Rojsa i prijatelja sa kojima sam i proveo u Domovinskom ratu dosta vremena. Naravno, evo, i čuo sam se sa gospodinom Rojsom, odnosno tražio potporu da mu se pomogne na 11. izbornoj jedinici. Ono što mogu reći da moje viđenje ove situacije jeste da bi general Ljubo Ćesić Rojs, ako bi bio jedina lista kontra HDZ-a, da bi mogao pomrsiti račune.
Međutim, ono što sada znam da će biti puno lista, da će biti teško i generalu Rojsu i bilo tkome boriti se protiv liste HDZ-a iz razloga što su izbori radni dan, odnosno bit će dva radna dana, i druga stvar, mogućnosti izlaska na izbore. Mi svi dobro znademo kako to HDZ Bosne i Hercegovine radi, znači iskoristi sve mogućnosti, sve institucije, osigura prevoz na biračka mjesta. Mislim da su tu u velikoj prednosti i kažem, ako bude general Ljubo Ćesić Rojs sam kontra ove liste, mislim da može napraviti rezultat. Za kraj nam kažete šta vi mislite o nametanju tehničkom izbornog zakona visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita? Ono što sam, mislim, prije pola godine molio javno u nekoliko misija gdje sam nastupao, molio sam gospodina visokog predstavnika da učini nešto za ovaj narod u Bosni i Hercegovini, i ovo jučer što je urađeno za mene, jako je to ono što sam i priželjkivao, to je da se na ovim i svim sljedećim izborima glasuje putem skenera i otiska prsta, znači uvođenjem novih tehnologija u izbornom procesu. Onda pozdravljam način delegiranja predsjednika izbornih komisija, jer evo, mogu slobodno reći da sam više nego 30 godina u izbornim procesima u ovoj državi, gdje sam svjedok svih malverzacija koje se rade, znači nije bitno tko glasa, bitno je tko broji. Ako ćemo tu spriječiti to, onda demokracija je ušla na naša vrata, ušla je na vrata u Bosni i Hercegovini, i ovim putem pozivam sve one koji do ovih izbora nisu izlazili da izađu na ove izbore i da daju svoj glas onoj političkoj stranci koju smatraju da može zadovoljiti njihove potrebe i sve ono što oni propagiraju. Tako da pozdravljam odluku jučerašnjeg visokog predstavnika, kad se već nismo mogli dogovoriti kao narodi koji žive u Bosni i Hercegovini, i ovo je samo jedan primjer da u Bosni i Hercegovini nama još dugo trebaju neki visoki predstavnici, jer šta bi se desilo da nemamo ovakvih i sličnih nekih odluka. Mislim da bi ovdje vrlo lako moglo doći do sukoba, iako narod u Bosni i Hercegovini više mu je puno svega, narod gleda kako će preživjeti, bori se za svoju egzistenciju, a svjedoci smo, evo, iz mog naroda iz kojega ja dolazim, od popisa 1991. godine pa do danas, mislim da je iz Bosne i Hercegovine, pa mogu slobodno reći, oko pola milijuna Hrvata što otišlo i selilo, što nastradalo u Domovinskom ratu, odnosno mi smo kao narod jednostavno prepušteni sami sebi, i pozdravljam ove odluke koje su jučer nametnute.